ljudi, nije sve izgubljeno. Kako su se naši borili u ona vremena, borit ćemo se mi u ova. Život je borba, budućnost pripada nama, pobjednicima. Dragi prijatelji, moj današnji gost je povjesničar književnosti Slobodan Prosperov Novak. Gospodine Novak, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vama. Juče sam se šetao Jarunom, ono pred sumrak, sjeo neki kafić, tek što sam naručio piće, krenula je glazba, tuči neka jeftina američka, engleska komercijala, histerična, Tina Turner, nema pojma, tako dalje. I sjedim, gledam predivni prizor zalaska sunca, i ovo sa strane tuče i tuče, mislim si zašto, ne? Ali to nije samo, evo, taj jedan izolirani slučaj. U velikoj većini kafića u Zagrebu, ali isto i u drugim dijelovima Hrvatske, kad dođete, čujete glazbu koja nema veze, prije svega s ambijentom, sa nekakvom namjenom. Jer ako dođete u kafić, niste došli u kafić zato što ste žedni, nego je to ipak jedan ritual, to je, dakle, jedan kulturni čin gdje ćete se vi podružiti s nekim, porazgovarati. Dakle, vrlo je važno kakav ambijent stvara ta glazba. U čemu je stvar? Jesu li hrvatski ugostitelji u jednoj velikoj većini primitivci koji ne razumiju te stvari, koje ne znaju, zašto se srame hrvatskog identiteta, hrvatske glazbe? Zašto nije svirao, recimo, šta ja znam, Oliver Dragojević? Ili mi imamo predivne šlagere, Splitski festival, Zagrebački, u Istri imamo, u Rijeci su bili zanimljivi glazbeni inicijative, imamo Međimurce, imamo tamburice na istoku, imamo dalmatinske od festivala do klapa. Mislim, u čemu je stvar, zašto hrvatski ugostitelji su primitivci bez imalo dobrog glazbenog ukusa? Pa vjerojatno je jedan od razloga što podcjenjuju svoju publiku. Mislim, to ipak se radi o podcjenjivanju publike. Ali mislim da nema ni jednog razloga, ako možemo uskoro dobiti zakon o jeziku, isto tako možemo dobiti i zakon o ozvučenosti Hrvatske. Nije to nikakva agresija. Jedna zemlja poput naše, mala zemlja, sigurno da bi trebala imati stanovita pravila svoje ozvučenosti. Ona je, kao što jedan dobar film ima dobru glazbu, tako naravno bi bilo dobro da i dobra stvarnost, kvalitetna stvarnost ima dobru glazbu. Čini se da je ovdje došlo, što ste vi rekli ovi primjeri, da je došlo do nesklada stvarnosti i njene ozvučenosti. Nedavno smo imali slučaj u povodu praznika Picokijade, ne, pa je bilo spominjano da je tamo, da su općinske vlasti rekle da treba svi ugostitelji te večeri imati glazbu koja je primjerena nacionalnom identitetu, tradiciji i tako dalje. Pitanje je da li su svi ljudi mogli shvatiti što je to što pripada tako identitetu. Mi tu moramo neke stvari vjerojatno raspraviti i vjerojatno sa sobom pojasniti. Evo taj primjer te Picokijade. Posljedica, odnosno rezultat takve uredbe gradskih vlasti je bila da je ta Picokijada bila najposjećenija od svih do sad. Znači da su ljudi željni toga da znaju prepoznati. Pa naravno. Kako onda objasniti ovim našim ugostiteljima nesretnim koji ne znaju, koji misle da je dovoljno upaliti neki radio? Znate, ono, puste radio i onda vi slušate onako otvrljeno na 70-80 decibela vijesti, reklame. I ko može normalno sjediti u takvom ambijentu? Postoji čak i ona udruga ili šta je to, ne znam kako se to zove, ZAMP, koji se bavi naplaćivanjem ovim istim ljudima te glazbe koju radi. Pa možda bi ta udruga i ta grupa ljudi mogla odrediti i cijene te glazbe. Mogla bi jednostavno staviti da ovakva glazba koju ste vi bili izloženi košta jako puno, što i oni ne stavljaju. Pa to je vrlo jednostavno učiniti. Mislim, oni se upravo bave time, ne? Ali očito se ne bave time, oni se bave samo porezom na glazbu. Ali šta biste, šta je u podozi toga? Dakle, nepoznavanje hrvatskog kulturnog identiteta, u ovom slučaju glazbe, ali tu je i ta jedna mala građanština gdje se uvijek nekako pretpostavlja da ono što je domaće da je loše, da je nekvalitetno, a da je bolje sve čim ima taj nekakav engleski prizvuk ili neku drugu geografsku širinu. To je, mislim da se o tome radi što ste rekli, ali to je potpuno kriva koncepcija, jer
Jedna od stvari koja se dogodila u posljednjih 25-30 godina jest upravo revival hrvatske etničke, ili kako ćemo reći, glazbe koja je povezana sa određenim prostorima, istarskim prostorom, prostorom Međimurja. Mi takve revivale toga nismo imali prije. Mi jesmo imali festivale istarske glazbe, ali to je bila jedna ipak uvijek patvorena glazba rađena za neku pseudo publiku izvan Istre. Ali mi imamo u Istri, u Međimurju, u Slavoniji, cijeli niz autentičnih, autohtonih glazbenih pothvata koji nisu osvješteni u našem narodu. Ne. Mislim, lako je bilo reći nazovite most Pelješki po Oliveru Dragojeviću. Mislim, to po mom mišljenju spada u glupost. Takva ideja nekakve veze ima Oliver Dragojević sa mostom koji povezuje Pelješac sa kopnom. Ali to isto bio krik ovoga. Pa mi imamo svoj identitet, mi imamo glazbu na osnovu koje smo odrastali, voljeli, mrzili, bili tamo gdje jesmo, postali ono što jesmo. Ne. To mislim da postoje razlozi za to i vrlo mi je drago da ste to postavili. Mislim da čak postoji određeni, ako ne zakonski okviri takvog poslovanja, ali mogu postojati okviri propisa u nižem razini samouprave gdje bi se to moglo urediti. Da, zapravo mi to mi jako ražalosti kad vidim kako se događa, kako se Hrvati... Dakle, to je jedna ljenost, nezainteresiranost, jedan okrenut u samom sebi, u svom nekom malom mikrosvijetu. Uopće ga nije briga šta je dalje, kakva će biti posljedica. Recimo, kafići su na jedno mjesto vrlo važno u društvenoj strukturi hrvatskog naroda. Svaki čovjek barem jedno sat vremena dnevno provede tamo. Jako je važno što ćeš dobiti tamo. Dakle, nije samo stvar u toj kavi ili pivu ili šta ja znam šta ljudi tamo konzumiraju, nego stvar, to je onako jedna odgojna ustanova bi trebala biti. Trebala bi sigurno. Umjesto toga, šta mi imamo, dakle, to jedno zatvaranje nekakve svoje mikrosvjetove kod hrvatskog čovjeka koji potpuno onda gubi interes za sve ono što se događa okolo, znači daj mi jesti, piti i nekakvu cajku, znate onaj helikopter, pusti neku cajku tamo, ljudi se na to, tamo, na tim dernecima se obloču. Žalosno mi vidjeti te mlade djevojčice koje su čak, još nisu ni u punoljetnosti, a već se tamo raskalašeno padaju gačice, znate, ono, to je takva jedna sramota, jedno degradiranje i tih djevojaka i tih muškaraca koji sudjeluju u tome. To je jedan horor koji se događa našoj hrvatskoj mladosti, upravo zbog nezainteresiranosti odgovornih prema ovakvom problemu. Da, mislim, mi ovdje u ovim našim razgovorima vrlo često spomenemo neku povijesnu paralelu. Ja ću sad se spomenuti, to je paralela koja je povezana sa najstarijom kafetarijom na teritoriju Velike Britanije, koji je u 17. stoljeću, dakle još dok je Šekspir tamo živio, osnovao i otvorio jedan Dubrovčanin. Zvala se kod Paskove glave, jer je on stavio svoju glavu, on je bio Pasko iz Dubrovnika, došao je tamo sa svojim gazdom, koji je bio u Izmiru u Turskoj i on me tamo kuhao kavu i ova ga je povukao sa sobom u Englesku i mi posjedujemo čak njegove letke. U njima se spominje i glazba koja treba svirati kad se pije kava i temperature na kojima se pije kava, načini kava. Uskoro su ga, zato o njemu toliko i znamo, Englezi pokušali imitirati, pa su našli neke svoje ljude koji su osnivali iste takve kafetarije i onda se Paško branio, pa je jedan dio londonskih književnika bio na njegovoj strani, a drugi bio na strani tih njegovih oponenata. Ali u svim tim dimenzijama marketinga tadašnje kafetarije, postoji danas ta kafetarija, naravno ne zove se više Paskova glava, ali ima u njoj jedna mala spomen ploča koja je postavljena tu, da podsjeti da su Hrvati znali i u 17. stoljeću se ponašati sa kavanama i biti omiljeni kavanari. Vidite, to što ste sad rekli, često to i koristimo dok smo ove naše knjige promovirali. Dakle, pokušavali smo uvesti jednu novu disciplinu, a to je primijenjena povijest. Znate, povijest bi trebala biti učiteljica života. I strašno me nervira kada
naši povjesničari se ne bave time, nego bave se nekom bizarnom faktografijom, to sve, ok, to ima svoju upravnu vrijednost, ali nema tumačenja na način da se vidi kako ta povijest može biti poučak. Evo primjerice ovaj slučaj. Ne? Imate, primjerice imate sina koji vam dođe i kaže, tata, evo, dogovorio sam posao sa jednim čovjekom koji tebe znade jer je s tobom prije 30 godina vodio neku trgovinu. Ne? A vi znate da vas je taj čovjek prije 30 godina prevario dok je radio taj posao. E sad, hoćete li vi reći sinu, sine, pazi ako ideš s njime u posao, jer ja imam loša iskustva s njime. Znači, povijest tog čovjeka nije dobra da bi ti išao s njime u povijest, u posao, ili ćete to prešutiti? E vidite, naši povjesničari su oni očevi koji prešute i koji ne žele svom sinu reći o tim nekim lošim iskustvima, upozoriti ga na pazi. Zašto hrvatski povjesničari sa tog osobito nacionalnog spektra se boje takve jedne primjenjene povijesti? Ovo je dobro što ste rekli, zato jer upravo oni povjesničari koji nisu sa toga identitetskog i hrvatskog spektra, a često ih se proziva u javnosti, njihova imena su suviše poznata, oni uvijek idu sa načelom sadašnjosti u razgovoru o povijesti i uvijek traže neke takve potpornje svojim navodnim izvodima. Tako da imate pravo. Upravo tamo gdje bi trebala identitetska povijest biti poduku nositi poveznicu između sebe i današnjeg vremena, između današnjeg vremena i još davnijih doba, mi to nemamo. To izostaje. To čak izostaje i u školskoj poduci i u našim udžbenicima. Da, i kad pogledamo kako se ponašaju naši političari, zaista izgledaju kao netko tko ne poznaje tu primijenjenu povijest. A mi imamo dugu povijest odnosa sa Austrijancima, s Mađarima, sa Talijanima, sa Turcima, sa Srbima. Dakle, tu je bilo i dobrih i loših stvari i to treba izvući na površinu kao nekakve recentne primjere staviti, jer oni su tu, kao neko će reći to su predrasude. Pa jesu, ali predrasude su korisne da ti služe kao opomena. Naravno, nećeš u potpunosti sve primijeniti, ali ćeš imati Povijest, za mene povijest je prepuna stranica osvete. Osvete prema prošlosti, samoj prošlosti. Mi moramo imati misao o prošlosti i pokušaj je da te knjige doživljavamo i kao osvetnice. Da. Nas koji danas živimo, da nas osvete, da nas spase, da nas sa nekim zdravstvenim efektom da nas djeluju. I zašto ne? Evo recimo, u Srbiji je vrlo zanimljiv proces rehabilitacije četništva koji se događa zadnjih 10-15 godina. 30, dobro. Dakle, oni su u potpunosti izbili kao nekakav argument četništvo kao nešto negativno. Ne? Dakle, oni su to preformatirali u jedan stvarni antifašistički pokret, prišli su tome sa jedne, onako, nazovi znanstveno-intelektualne pozicije i sada u tome nalaze tu jednu šarolikost i dobrih i loših stvari, s tim da ipak malo se više bave ovim dobrim stvarima, malo manje oni lošima. Ne? Sad zamislimo, napravimo, povucimo paralelu, zašto se u Hrvatskoj ne dogodi takva jedna javna rasprava o tim nekim spornim razdobljima hrvatske povijesti, o ustaštvu, recimo, o NDH, o onome što se zbivalo za vrijeme NDH. Pa nije NDH bila 4 godine samo neki crni zločin, panika, strah i tako dalje. Dakle, to je bilo jedan živi organizam, nešto se događalo, pa nisu ni ustaše bili svi redom, ne znam šta, kakvi negativci. Dakle, ulazili su ljudi u taj sa nekakve pozicije nekakvog ranije revolucionarstva, nekakvog patriotizma i tako dalje. Zašto se u Hrvatskoj ne otvori takva jedna rasprava? Recimo danas, ako biste htjeli, recimo Srbin, ako pokušate diskvalificirati da mu kažete ti si četnik, on će reći, pa da, ali ja sam ponosan na to. Zato jer je to kod njih dobilo jedan sasvim drugačiji status. Ne? Zato što kod nas se to rješava sa jednom riječu, kad smo bili mlađi, to se rješavalo sa takozvana NDH. Pa sve što je bilo takozvano nije postojalo. Kako, evo, nedavno je čak jedan od najozbiljnijih hrvatskih izdavača, Školska knjiga, objavila cijelu monografiju o avijaciji i zrakoplovstvu za vrijeme Nezavisne države Hrvatske.
To je tema koja je navodno tabu tema, o tome govoriti. Kad čovjek pogleda tu knjigu, onda vidi da to nije nikakva tabu tema, da je to jedan proces u kojem su sudjelovali stotine mladih ljudi, koje je sudjelovala tehnika, kako je bila nabavljana, to sve piše u toj knjizi. I to je knjiga koja je baš knjiga osvetnica ovima koji govore nemojte o tome govoriti, o tome nećemo govoriti. Objavljena je nedavno knjiga koja se zove Filozofija u NDH. Vi bi očekivali da ta filozofija o NDH bude sva zacrnjena, da se bavi tamnim stranama najmračnijih nacističkih pogleda. Obrnuto. Ljudi su za vrijeme Nezavisne države Hrvatske, oni koji su filozofirali, temeljili su se na jednoj vrlo liberalnoj koncepciji i mi je imamo u toj knjizi koja ima svojih 400-500 stranica obrazloženo. Ali u Hrvatskoj se dogodilo da jedan od tih filozofa naših koji je 45. bio ministar znanosti, dogodilo se da je to bio filozof, on je bio pogubljen kao zadnja životinja, ubijen u roku od 5 minuta. A za isto to vrijeme u Njemačkoj čovjek koji je bio, ministar naoružanja, imao normalno suđenje, nakon 10 godina je pušten iz zatvora. A ovaj naš filozof koji je napisao 10 knjiga, koji ima u životu vrlo, vrlo značajne elemente, kad je dobio u Bjelovaru, svome rodnom mjestu, ulicu, onda je nastala pobuna da on nema pravo na ulicu. U našoj zemlji nema pravo na ulicu ni pokojni gospodin Bušić, koji je izvršio samoubojstvo zbog strave pogleda na našu stvarnost. Evo, vi ste došli, ne znajući o čemu ćemo razgovarati, donijeli ste mi jednu knjigu, zbornik o povijesti hrvatske književnosti. Dakle, Slavko Ježić, autor takvog jednog zanimljivog i onako sveobuhvatnog dijela istraživanja, je napravio samo jednu grešku, ne znajući, objavio to 1944. godine. I zbog toga je takav jedan masterpiece hrvatske povijesti je 50. godina bio u zaboravu. Pa evo ja, Slavko Ježić, negdje na marginama pamćenja, negdje sam ga registrirao, ali evo, gotovo da ništa ne znam. Vi niste mogli, prvo da kažem, njegova knjiga, koja se zove Hrvatska književnost, izišla je 1944. godine. To je prva cjelovita povijest hrvatske književnosti uopće. Postojala je negdje u 19. stoljeću jedna slična povijest, ali to je bila povijest, pola je bila knjige povijest hrvatske književnosti, druga polovica je bila povijest srpske Đure Šurmina. Ali ova knjiga je, dakle, prva knjiga u kojoj se povijest hrvatske književnosti tretira u jednom jedinstvenom svesku. 44. godine je Vladimir Nazor bio u partizanima, Krleža je bio u sanatoriju, bojao se da ga eventualno ne likvidiraju, Goran Kovačić je također bio već ubijen. Ovaj pisac je sve te autore uvrstio u svoju knjigu, o njima je raspravljao. Nisu kritike kada se pojavila knjiga, baš zbog toga, sve bile idealne. Bilo je i pozitivni i negativni kritika. Njegov kolega, koji je u to vrijeme živio, bilo je dovoljno da napiše samo jedan članak o Vladimiru Nazoru u spremnosti sa naslovom Nazor u magli. Pa da zbog tog članka dobije 1,5 godina zatvora u Lepoglavi. Ili u Jasenosti je bio zatvor. Samo zbog jednog naslova, koji možda uopće nije on stavio, nego mu ga redakcija stavila. Ježić, kad je napisao svoju hrvatsku književnost, on je napisao knjigu koja je par mjeseci nakon što je objavljena bila zarobljena. Više nije postojala. Vi je niste mogli kupiti ni u antikvarijatima, ni u knjižarama, naravno, jer više nije bilo. Njena naklada je najvjerojatnije većem dijelu uništavana, a ono što je ostalo se tajno prodavalo u antikvarijatima, tamo u sobici gdje je nekom pouzdanome se mogla prodati. Ja čak imam doma, recimo, jedan primjer koji uopće nije uvezan, nego su to oni listovi koji u štampariji su vjerojatno probno bili radili. Imam takvu knjigu samo sa jedne strane od
štampanu Ježićevu knjigu. Inače, to je veličanstvena knjiga. Ona je prva povijest hrvatske književnosti kao priča o jednom narodu, jednom povijesnom političkom narodu. Ježić je bio opremljen za tu stvar. On je uostalom bio jedan od najboljih poznavalaca francuske književnosti i u tom trenutku je bio i pisac povijesti francuske književnosti, koja je za sada još jedina povijest koju je neki Hrvat napisao. A kad se pojavila ta povijest, ona je zarobljena. Ostala je zarobljena do 90. Pokojni Dubravko Jelčić i ja i sin gospodina Ježića smo 93. u Grafičkom zavodu Hrvatske objavili njeno drugo izdanje. To je bila senzacija. Ljudi nisu vjerovali kakvu kvalitetu smo mi imali u zarobljeništvu kroz cijelo to vrijeme od 40 godina komunizma. Nepotrebno. I naravno da se čovjek onda divi. Pa kako je moguće da jedan narod se tako kocka sa svojim veličinama, sa svojim vrijednostima, da ih zabranjuje, da ih proganja. Da proganja one koji su najuspješniji. Jer napisati takvu knjigu koju je napisao Slavko Ježić 44. nije mogao svatko. I to odbacite. Da. Ali pitanje slijedi, kako je moguće da narod koji odbacuje svoje takve veličine i takva važna djela uopće opstaje, a opstaje, ne? Kako to je to već, razumijete? Mislim, metafizičko pitanje. Ja ne bih drugo čime smo znao. Mi to zaslužili da uspijevamo? Opet ću se vratiti u povijest. Dogodilo se to u Dubrovniku. Godina je negdje 1770. Jedan Franjevac u Svetom Vlahu drži propovjed. On je Slade Dolči, pisac, poznati u tadašnjem Dubrovniku, ali daje propovjed upravo na Svetog Vlaha. U crkvi se nalazi francuski konzul, koji baš ne voli Dubrovčane, ali on je tu i sluša i piše šta ovaj govori. A ovaj kaže, pa moli vas, Dubrovčani, vi stalno govorite nešto da nema Boga i da imate s tim problem. Pa moli vas lijepo, vi, upravo vi ste najveći dokaz da Bog postoji, da Sveti Vlaho postoji, jer kako biste vi sa ovako glupom vlašću, sa ovako slabom armijom koju imate, sa ovako slabom trgovinom, propadate, kako biste vi uopće postojali, kako biste vi bili važni da nemate zaštitu toga vašega Svetoga Vlaha, koji svaki dan drugi kažete, a šta on nama treba, taj Sveti Vlah? E, treba vam da biste postojali. On je taj koji vas brani. Tako vjerojatno i mi danas imamo neku metafiziku, imali smo svoje povijesti koja nas je štitila od ovakih užasnih. Da, kažu da je Sveti Josip zaštitnik Hrvatske, da spogledajte, to je jedan paradoks. Bilo jako puno Josipa koji su napravili puno štete Hrvatskoj dan danas. Da. No dobro. Ali čini mi se da je ova tema, dakle, to nepoznavanje povijesti, nekako povezano s onim s početka, što smo, dakle, gdje se Hrvati srame svog identiteta. Ne? Sa tom jednom malo građanštinom, ta jedna... Sjećate se, molim vas, mi smo upravo u vrijeme vlade gospodina Milanovića i kad je bio na čelu Ministarstva znanosti i obrazovanja gospodin Jovanović, doživjeli doista atak na određene vrlo bitne identitetske elemente i ja se to, i ona komisija za jezik i mogu sad nabrajati više tih elemenata. Poznato mi je da je u tom trenutku jedan od najmudrijih Hrvata koji je umro prije 2 godine, gospodin akademik Radoslav Katičić, podigao glas i rekao, dosta je da osjećamo stid kada nas tjerate da se stidimo kad govorimo o svom identitetu. To se ne smije više događati. To treba prestati. Ti ljudi koji to sprovode su oni koji treba prokazati. To je rekao jedan stari tada čovjek, ugledni, učeni profesor na Bečkoj slavistici, tada emeritni profesor, je rekao sa usklikom, jeli, pa dosta je više. To ne može biti. Bio je prije nekoliko dana NATO summit u Madridu, tamo je održao govor predsjednik Milanović, najavljivo je da će staviti veto, ali kako, sad ne znam je li on tehnički to uopće mogao napraviti tamo, ali s obzirom da nije imao nikakvu potporu od strane vlade, Plenkovića i tako dalje, održao je jedan zanimljiv govor gdje je skrenuo pozornost sudionika tog skupa na potencijalne opasnosti situacije trenutne u Bosni i Hercegovini, isto tako na našim istočnim granicama. Dao je do znanja da ukoliko
se NATO ne pozabavi s time da bi mogao, da bi se mogla dogoditi još jedna ukrajinska kriza na prostoru jel, Balkana i Jugoistočne Europe, kao što je to bilo nešto prije 30 godina. Dakle, Milanović je evo nešto barem rekao. Da. Dakle, imao je tu... Premda je u javnosti ostao dojam da on tamo nije ništa rekao. Da, ništa nije rekao. Još su ga napali iz lijeva i iz desna da je on... Ja, mislim da to nije točno. On je rekao, i ovo što ste vi citirali, onoliko koliko je mogao, je rekao. Uostalom, izbor koji će se uskoro dogoditi, naime, glasanje koje će se uskoro dogoditi, je na razini agenata svake od zemlje i to zemalja i očito da se na tom samitu od tome o nekom vetu nije radilo i nije ga nitko mogao. Sad treba Hrvatski sabor treba ratificirati. Da, to sad počinje proces ratifikacije. Sad je zanimljivo, pazite, bosansko-hercegovački Hrvati izabrali su Nevenka Barbarića, Zdravku Bušić i Radoje Vidović. Ja mislim da su to zastupnici dijaspore u Hrvatskom saboru, ne? Ja ne znam, nikad nisam čuo te ljude da bilo šta govore, a kamo li sada, recimo, zadnjih dva mjeseca, koliko je aktualna ova tema izmjena izbornog zakona u Bosni i Hercegovini, da je sad, ne znam, Radoje Vidović na govornici galamio, postavljao pitanja na aktualnom satu predsjedniku, šta ćete učiniti kada, da je Zdravka Bušić držala preskonferencije, da je, ne znam, Nevenko Barbarić davao intervjue gdje je galamio tome da su Hrvati ugroženi. I sad nije jasno, ako su Hrvati njih birali, možda Hrvati ne žele nikakve promjene. Možda je Hrvatima u Bosni i Hercegovini dobro kad su izabrali takve ljude koji sada zastupaju. Jer ja sam recimo pomagao sam nezavisnoj listi generala Glasnovića da uđu kao, sad barem evo da su dobili jedan ili dva mandata. Sasvim sigurno današnja većina bi drugačije izgledala i mislim da bi situacija po pitanju Hrvata u Bosni i Hercegovini bila drugačije razmatrana kao tema na u Hrvatskom saboru. Hrvati Bosne i Hercegovine su zaokružili ovu trojicu, dakle nisu dali već puno potpore generalu. Šta to onda znači da Hrvati u Bosni i Hercegovini zapravo ne žele promjenu, zapravo kao da oni žele da se nastave ovi procesi koji traju već 20 godina, ta majorizacija od strane Bošnjaka i ta jalova, odnosno nikakva, jer stalno se govori da tu neka tajna diplomacija nešto radi, a čega šta radi, pa di su rezultati, ne? Rezultati su nikakvi, ali očito se vidi da ne postoji jedna duhovnost u tretiranju hrvatske nacije i njene budućnosti u Bosni i Hercegovini. Naime, izvoditi da je pitanje Hrvata u Bosni i Hercegovini pitanje kvantitativno prije svega, to je potpuno krivo. To je kvalitativno pitanje. To je kvalitativno pitanje i oni koji žele to svesti na neke brojeve i na prebrojavanja. To su ljudi koji se bave statistikom, to su isti ovi koji su nas davili sa koronom i prebrojavanjima. Ništa se u Bosni i Hercegovini neće riješiti prebrojavanjima, nego jednim kvalitativnim pristupom u kojem upravo prebrojavanje nije ničiji problem. I to je ta činjenica da Hrvati moraju početi osjećati Bosnu i Hercegovinu u svakom njenom elementu svojom državom. A to je nešto što nije osmišljeno u hrvatskoj praktičnoj politici. Sjedinjene Američke Države su uvele nekakve sankcije predsjedniku Federacije Bosne i Hercegovine, Marinku Čavaru, da je on terorizirao, da je, dakle, dovodi u pitanje Dejtonski sporazum i tako dalje. E sad nije mi jasno kako to da nitko, jedno je Milanović rekao kakvi su to naši saveznici ako su našem čovjeku udarili takve sankcije. Gdje je Zdravka Bušić, gdje je taj Radoje Vidović, kad su oni rekli ne dirajte na Marinka Čavara, ne smijete mu udariti sankcije, ne. Kako su onda Amerikanci naši saveznici, mislim, možemo sad povući pitanje. Sjećate se kada smo trebali kupiti one izraelske avione, barake, one F-16 barak sa barak opremom, koji su odlični leteći strojevi. Kakvi su na to onda saveznici koji su rekli ne može jer nije neka dozvola, ba daj, nemoj, to su priče za malu djecu, ne? Ne, ovdje se očito radi o nečem što nitko u Hrvatskoj danas, čak ni na razini pojedinaca, ali i institucija, nije u stanju taj problem uspostaviti. Jedini ga moraju uspostaviti političari. U svojoj slozi moraju izići vani sa jednim potpuno novim pristupom koji neće biti prebrojavanje. Mi sa prebrojavanjem u Bosni i Hercegovini svršit ćemo u 10 puta goru situaciju nego što imamo danas. Mi moramo afirmirati kvalitativne sustave postojanja Hrvata u teritoriju Bosne i Hercegovine, koji su i povijesna činjenica i budućnostna činjenica i koji u ostalom počinju na rijeci Drini.
koji ovdje u ovoj zemlji, kad neko spomene Drinu, mom prijatelju pokojnome Maruni se je i kćerka zvala Drina, pa su se svi ljudi čudno ispijavali kad čuju riječ Drina. Ne, Drina je taj problem. Tko to ne zna i tko to ne želi razumjeti, taj stvarno ne razumije pitanje Hrvata u Bosni i Hercegovini. Da, radi se o hrvatskom povijesnom prostoru. Radi se o povijesnom prostoru. Kod nas je čak postalo neobično da netko govori o povijesnom prostoru. Zbog toga nam se događa u Boki Kotorskoj što nam se događa, jer se ne govori o Boki Kotorskoj kao o hrvatskom povijesnom prostoru. Nego se opet zbrajaju da li ima toliko ljudi, onda na kraju kad se zbroje ljudi vidi se da ima gotovo više crkava nego ljudi. Pa naravno da sve svršava, statistika je jedna vrlo nezahvalna znanost i praksa. I nije, ništa nas neće spasiti statistika. Nas jedino može spasiti, dakle, kvalitativni jedan odnos. Oni koji su vodili rat u vrijeme Domovinskog rata protiv Bosne i Hercegovine, oni su vodili taj rat za, zna se za koje granice, vodili su taj rat da bi prodrli na nekadašnje turske granice do Bihaća, gdje je uostalom i bilo takvih pokušaja, koji su dakle imali tu liniju koju su stvorili. Nama je jedina linija koja je dolazila u obzir i danas linija obrane državnosti Bosne i Hercegovine jest linija rijeke Drine. Ko ne želi tu liniju vidjeti, za koga ne postoji rijeka Drina kao jedna povijesna od Teodozija granica uspostavljena, ali ne nikakva jučerašnja izmišljotina, taj s nama nema što razgovarati u vezi sa Bosnom i Hercegovinom. Bosna i Hercegovina je cjelovita zemlja sa svojim, naravno, nacionalnim i drugim odnosima kakve mi znamo što su, ali nikako ne može se negirati da su Hrvati doista od Zemuna do svih ovih krajeva koji obuhvaćaju, ne, Zemun danas ne obuhvaća Bosnu i Hercegovinu, ali je povijesno upravo zbog tih rijeka, zbog tih obuhvaća. Geografija je užasno važna u ovim stvarima. Znate da se Srbi dosta boje ovakve razdijeljenosti, ne? Prije svega Republika Srpska koja je ipak odvojena u odnosu na Srbiju, boje se da se Srbima u Republici Srpskoj ne bi dogodio slični sindrom kao Srbima u Crnoj Gori, da izgube taj srpski identitet, barem onima koji su kao Srbi postali Crnogorci, ne? Naravno, posebno i crnogorski identitet odvojen, da ne bi ove ljudi krivo to razumjeli. Dakle, da se ne bi na isti način dogodio tu sa Srbima koji su zapadno od Drine. Da ne bi oni na tako, ako potraje ovako jedno vrijeme, i oni su tu dosta, se vrše određeni pritisci u određenim intelektualnim krugovima da se to, jer, da se to nešto jer, učini. Jer ako se pažljivo prate događaji na srpskoj, ne samo medijskoj sceni, nego i političkoj sceni, onda je taj prelazak preko rijeke Drine upravo najveći njihov ratni dobitak. I Dejtonski sporazum, takav kakav jest, njima odgovara samo da bi mogli... I sad zamislite koliko je bila važna... kvalitativni problem pretvarati u kvantitativni. I sad s te pozicije koliko je bila važno potaknuti inicijativu da uz Moldaviju i Ukrajinu i Bosna i Hercegovina dobije status kandidata za ulazak u Evropsku uniju. Ne? I sad kako razumjeti, čak su Slovenci to predlagali, da naš drago vodstvo ove države nije nijednog trenutka osjećalo potrebu da to kaže. Da kad to bi razlog tome bila samo suprotstavljenost predsjedniku Milanoviću, to bi čovjek bio još i zadovoljan, ali ja mislim da se tu radi o mnogo dubljim razlozima zbog kojih se taj diskurs ne želi nametnuti našim evropskim partnerima. Ja mislim da je vrijeme da se on nametne, može o tome misliti gospodin Orban što hoće, može o tome misliti bilo tko, ali to se misli u Zagrebu, taj problem se misli u Zagrebu, problem Hrvata u Bosni i Hercegovini. Je li razlog takve neučinkovitosti u rješavanju tih problema Hrvata u Bosni i Hercegovini? Dobro, da li je tu sad, je li tu sad neka trgovina sa Turskom, sa opuštanje od strane američke ili britanske politike, da se tu nešto dobije, a ima li tu možda i elemenata koalicijskih partnera HDZ-a koji možda tu ne žele tako jasno definirane neke, jer snažna hrvatska komponenta u Bosni i Hercegovini možda njima ne odgovara. Pa, to je sigurno jedan od razloga, ali kad ste spomenuli Tursku, krasna knjiga Ive Pilara
ili južnoslavensko pitanje, koja je objavljena 18. godine, dakle na kraju Prvog svjetskog rata. Sve je predvidjela, samo nije predvidjela Turke u Bosni. Mislim, Pilar je sve vidio. Vidio je sve relacije, vidio je sve brojeve, vidio je budućnost. I predvidio je budućnost. Samo jednu stvar nije predvidio. Nije predvidio turski element koji će djelovati na ponašanje u Bosni i Hercegovini, koji će biti, dakle, treća sila pored Srbije i Hrvatske koja će određivati budućnost Bosne i Hercegovine. Mislim, ovdje imamo još i Mađarsku koja nije sve rekla, ali će reći, a ovdje još imamo i Rusiju koja ne slučajno, jer pazite, to što je netko sagradio cestu od Stolca do Neuma sa 4 trake, to je ovako vrlo lijepo i elegantno, samo onaj ko pozna te krajeve zna da je ta cesta sagrađena namjerno, jer izlaz u Neumu Kleku, bez obzira ko tamo živi i da tamo žive u 99% slučaja Hrvati, je jedini komadić koji je carstvo rusko u današnjem trenutku ima na Jadranu, da ga može pitati gospodina Dodika i onda može njihov mali brodić sa 3 topa tamo doći. Ne? Može već sutra ujutro tamo doći. A sagrađena je sada cesta. Naš most je isproban, čak i veliki brodovi mogu proći, čak i krstarice, tako da nisam siguran da ta činjenica da Rusi ipak imaju svojih par kilometara na Jadranu, oni neće koristiti. A to je ovo što rekao, ako gledamo cjelovito Bosnu i Hercegovinu, onda ne bi trebali to koristiti, jer bi se trebalo znati tko su ti koji mogu koristiti Neumsko more. Najviše me čudi ta jedna nezainteresiranost ljudi članova HDZ-a za cijelu takvu situaciju, ljudi koji su ušli u HDZ ili u ono vrijeme kada je Tuđman stvarao državu ili kasnije po nekoj usmenoj predaji pa su tu prepoznali nekakvu stožernu Hrvatsku stranku. Kako to da ti, ja čest pričam s tim ljudima ovako privatno i oni će mi otprilike sve reći što i mi sada ovako govorimo. Međutim, kada dođe trenutak javno na nekom tu lokalnom mjestnom odboru, u Saboru ili u Županiji, negdje gdje već stoluju, tamo će biti identično uniformirani onako kako vodstvo stranke govori. Ne? Da. Jedan kukavičluk. E sad, u čemu je to? Je li to taj model tog uhljebništva? Znate, ja imam sada tu jedan mali svoj mikrosvijet, riješene te stvari. Poredao sam ja, sve elemente. Supruga, kredit sam digao i tako dalje. Ne. I nemoj me sad, čekaj da to, baš nije sad pravi trenutak, jer evo baš sada ja tu nešto tako rješavim. Je li u tome stvar da ljudi u HDZ-u zapravo okreću glavu od problema. Jel bi se HDZ trebao dodati slovo U ispred HDZ, pa da se zove recimo uhljebnička Hrvatska demokratska zajednica? Pa ne znam što bi trebali dodati, ali u svakom slučaju u Bosni i Hercegovini ne djeluju dobro. Mislim, to mogu je gospodin Čović dobiti 10 počasnih doktorata u Zagrebu, ali to ne mijenja na stvari. Očito da se radi o nekim predstavništvima Hrvata koji nisu dovoljno učinkoviti u bosanskim pitanjima, onda i u svjetskim. Mi smo ovdje doživjeli jedan mali element kod gospodina Milanovića koji je preokrenuo cijelu stvar, ali trebalo je očito sloge unutar hrvatske politike, unutar hrvatskog političkog prostora, unutar hrvatskog medijskog prostora. Ne? Na kraju se to pretvorilo, kažem, kao da nije ni rekao ono što je rekao. On je ipak tamo nešto rekao, ne? Koliko je mogao. Za razliku od svih ostalih. Da, ali ipak rekao. Trebao je netko reći da je taj čovjek to rekao. Uza sve neke mane koje on zna napraviti, ali tamo nije to. Meni ova situacija dosta podsjeća na stanje u Hrvatskoj 1916-17, znate ono vrijeme kad Jugoslavenski odbor je vrlo živahan, stvara se ono narodno vijeće, Pribičević, Budisavljević, Anđelinović, nekako preuzimaju inicijativu u tom hrvatskom političkom prostoru tada. Je. Na drugoj strani su dosta ovako mekani Klimavci, Trumbić i tamo onaj, Ante Pavlić Zubar, ne, onda, ovaj, kak se zove, onaj, snimač Novog lista je završio Supilo je završio u bolnici u Londonu, umro je uskoro, ne. Radić nešto sa strane tu malo vidi. Recimo, ko danas Milanović, tako i Radić u to vrijeme gleda to i osjeća da to nije dobro rješenje. I on i njegov brat zajedno. Da. To me dosta me... I sad recimo, zar ne bi jedna dobra povijesna studija trebala proučiti kako su u ono vrijeme
srpske tajne službe tu ono, krstarile, recimo onaj veleizdajnički proces je to jako dobro detektirao, ne, 1908. godine. Ne, ne samo taj, nego ja onaj drugi kada, kada ubijaju, ne, ne, kada su Srbi prisiljeni da ubiju svoga najvećeg krvnika Crna Rukaškoga. A, solunski proces. Mora, mislim, solunski proces. Pazite, zamislite da danas neko sprovede na Srbijom solunski proces. Ali mi dolazimo, sad smo spomenuli solunski proces i ovoga Apisa. Opet ću spomenuti, jer to je gadljivo, jedna od ustanova zagrebačkog javnog života zove se Apis. Ja znam da Apis znači nešto drugo, ali u Hrvatskoj Apis znači samo Apis. To je zašto mislite da to, da to ne znači upravo to? Pa samo to znači. Da. Zašto? Onaj koji je to... Možda baš namjerno to... Pa, naravno. Ali reći ću ovo. Ja imam taj, to je ovako jedna debela knjiga. 53. 54. godine je, naravno, Apis je bio ubijen već davno, održan proces rehabilitacije. Ma molim vas lijepo, kako je, mi kažemo, ono smo malo prije rekli, pa eto već, vi ste rekli, dva desetljeća sam ja dodao, još dva desetljeća za četnički pokret. Ja vas pitam, ako je 53. već rehabilitiran, šef crne ruke. Ali to je jedan proces gdje je već tada Ivo Andrić, koji još nije dobio Nobelovu nagradu, ipak bio onaj koji imao pištolj onog dana na sarajevskim ulicama kad je ubijen prestolonasljednik. Pa će sa 7-8 godina dobiti Nobelovu nagradu. Ovaj je rehabilitiran, ovdje, a mi mislimo da je sve to počelo prije 10, 20, 30 godina. A u stvari to je jedan proces koji traje, koji u ovoj crnoj knjizi koju ste objavili protokolima, davno, davno započeo i nema nikakve tajne u tom procesu. On se svako malo javlja kao neka kometa, pojavi se i opet se javi isto. I zato vas i podsjeća na ovo razdoblje, jer je to razdoblje vrlo slično, to je razdoblje možda u ono doba završetka jednog rata, a mi smo možda pred početkom jednog, mi ne znamo to. Ja osobno, kad sam vidio smrt Slobodana Praljka u Hagu, nisam sebi znao odgovoriti je li on posljednja žrtva jednog rata ili je on prva žrtva jednog novog rata. Pa ni evo ovog trenutka kad to kažem, nisam siguran da ovaj mogu točno reći. A ta dvojba je vrlo upozoravajuća. Da, da. Ako na takav način se sagleda stvar. Da. Jer šta je Praljak rekao? Praljak je rekao, Slobodan Praljak nije ratni zločinac, s prijezirom odbacujem vašu presudu. I popio je otrov. To je... Da bi bio zadnja ili prva? Mislim, tu još nismo raspravili to. Kod mene na ulici gledam ono mjesto gdje je bio njegov portret i nema ga više. Mladi ljudi su ga crtali dva puta, pa su ga prisiljavali da ih brišu i više nema, tamo je sad, misli, slika Škabrinje i tako na tom mjestu. Zašto se mi lako, malo prije smo govorili o Slavku Ježiću, to je drugi nivo, a zašto se mi tako lako lišavamo svojih ljudi, čak i onih koje možemo tretirati kao herojima. I onda sa nekom lakoćom govorimo o tome da su oni osuđeni, kako se to kaže, kriminalci, pazite, mislim. U Hagu nije osuđen Slobodan Praljak zato što je bio kriminalac i nikoga nije osudio. Od toga je on umro prije te presude. Ali da se taj čovjek već godinama zabranjuje u javnom prostoru, to nije u redu. E tu sad otvara i pitanje izbornih standarda jedne većine Zagrepčana koji su izabrali Tomislava Tomaševića i njegovu ekipu. Ne? Evo, mogu bi zapljeskati svim Zagrepčanima koji su glasali za Tomislava Tomaševića. Evo, smeće nam nije poskupilo, ali ga uopće ne odvoze sada. Plin je nešto poskupio, ali, dragi prijatelji, to nije ništa, jer sad kreće zaduživanje. Kreće zaduživanje, grad se mora zadužiti bar za nekoliko milijardi, a to onda znači sljedeće godine oni porezi, prirezi, znate šta vam se skida s plaće, tek tada ćete vidjeti svu radost i veselje ovoga što je Tomašević i ekipa. Ali znači što je najzanimljivije? Kad vidimo sve te gafove Tomaševića i ekipe, onda ljudi kažu, ba dobro, on je mlado, ne zna, oni se uče, oni ispravljaju Bandićeve greške i tako dalje. Pa kako ljudi mogu biti toliko slijepi, toliko naivni da ulaze u jedan takav beskraj tolerancije, kod da im je Tomislav Tomašević u najmanju ruku sin ili brat? Ne, sad ste pokrenuli ovaj problem gradske vlasti, ali prije nego što ste počeli, sjetio sam se, prostrujalo mi je kroz glavu, da je neki dan je bio Vidovdan. I na Vidovdan je, kao što je poznato, izvršen zločin u
skupštini Beogradskoj, kada je... I gledao sam slučajno toga dana, ne gledam baš uvijek tu emisiju, dogodilo se na današnji dan. To je inače korektna emisija. Vijest o tome da je tog dana izvršen atentat na cijeli niz hrvatskih političara u... Ne, bila je u najmanju ruku sedma ili osma. Znači, ko je tu lud, mislim? Makar se čudimo da dođe gradonačelnik koji je rekao da će očistiti smeće, a to ne zna, mislim. Pa, čite, ludilo počinje na mnogim elementima i ideološkim i metafizičkim i na svih razinama. Ali ako je atentat u Srpskoj skupštini stvar koju treba staviti pod tepih i ne spominjati, da se neko ne bi uvrijedio, pa nijedna žrtva koja je tamo pala ili će pala nakon nekoliko mjeseci nije mogla biti čišća. To su čiste žrtve, kao što je ovaj koji ispio otrov u Haškom tribunalu, također jedna čista žrtva. Ali dok to ne shvatimo, nećemo imati baš ni čiste ulice o smeću. No, sad kad spominjete taj atentat, ima jedan detalj vezan uz taj atentat koji sam nedavno, čitajući knjigu Rudolfa Horvata, Hrvatska na mučilištu, on je tamo donio prijepis ispitivanja sudionika počinjenja tog atentata. I iz rekonstrukcije koja je bila u vrijeme istrage, ispada da su radikali njih 50-ak su bili naoružani, spremno su i čekali su, očekivali su da će nakon tog pucnja ostali članovi HSS-a potegnuti oružje da bi pucali na Puniću Raču i oni su bili spremni vatrom odgovoriti, poubijati sve zastupnike Hrvatske seljačke stranke kojih je tada bilo možda 50-ak. Ne. Zamislite tu situaciju, recimo to je jedan zanimljiv detalj, da evo, to sam nakon koliko godina proučavanja povijesti. Ta situacija koja se tada dogodila je upravo ta situacija koja se mora baš svake godine obnoviti na nekom programu koji se zove dogodilo se na današnji dan. Ne može se taj događaj ne spomenuti kao dogodilo se na današnji dan. Nema. Ništa drugo ne može biti važnije od tog događaja. Ali mi se stalno trudimo da ne uvrijedimo nekoga, da možda gospodin Šešelj se ne bi uvrijedio kad je sam upalio hrvatsku zastavu. Možda, da se možda koalicijski partneri ne bi uvrijedili. Znate, da. Koalicijski partneri HDZ-a gotovo svakodnevno imaju nekakve pres konferencije gdje pričaju o tome kako hrvatskim gradovima marširaju stotine tisuća crnokošuljaša koji evo, tek što nisu krenuli činiti nekakva zlodjela. I Furio Radin, i Kajtazi, i Pupovac, i Praka. Dakle, stalno su oni prepuni tog nekakvog ustaševanja, nekakve fašizacije, ali evo, kad bi barem 1% od onoga što oni govore bila istina, oni to ne bi mogli pričati. Ne? Ali isto tako, kad smo govorili o glazbi na početku, zašto ne bismo i tu rekli? Netko se mora baviti javnom profilaksom. To što ovi ljudi govore, moralo bi biti izbrisano iz javnog prostora i vi to ne biste nikada trebali čuti, takve gluposti. Jer takve gluposti nisu realne, ne postoje, to su izmišljotine. A ne može laž biti istina. Ne može se živjeti u laži. Pa sve što se događalo u vrijeme komunizma je propalo zato što je život u laži nepodnošljiv. A mi danas imamo razlog da živimo u istini. Mi nemamo razlog da živimo u laži. Dapače, imamo razlog da živimo u istini. A ovdje postoje ljudi koji nam svako malo poturaju neku laž kao da je ona istina. Ona nije istina. Evo neki dan bio onaj festival dokumentarno, kratko filma, čini mi se, u Požegi. Da. I neka dva klinca su se popili na jarboli i skinuli su srpsku zastavu. Ne? Ok, to se ne radi, to nije u redu, ali to je čin koji bi trebalo tretirati kao prekršaj. Ne? Pa je prekršaj. Da. Međutim, DORH je podigao kaznenu prijavu, to tretira kao govor mržnje, pozivanje na nasilje. Zamislite, klinci su se popeli, možda se popilo za frkanci, a idemo sad ovo ono napraviti, jer kao oni su htjeli napraviti jednominutni film, pa su se snimali to dok se penju gore, tako nešto bilo. To ići na ovakav način grubo, surovo tretirati, to je otprilike jednako modelu kako je za vrijeme Kraljevine Jugoslavije, onaj Karađorđevićev pravosudni sustav na svaku, ma i slično i komunistički. I stvarali su strašne rezultate. Evo onaj, kako se zove onaj klinac što je 48. na Marijanu digao tente, onaj momak, ne? Što je digao hrvatsku zastavu na Marijanu, ne? Odvukli sam tamo suđen, bio nešto 3 godine i pojao ga mrak, nikad ga više nije. Da li taj čovjek, pitam je vas, da li taj čovjek ima ulicu u Zagrebu, u Splitu? Nema. Nema. Pa,
tako se rješavaju danas stvari i nepravde prema tim ljudima. Ne kažem da ova dvojica iz Požege trebaju imati ulicu, ali treba ih tretirati kao dva sitna prestupnika i gotova stvar. I sutra neće više nikada nitko dignuti zastavu. To sigurno ne treba tome dati nikakav pozitivan prizvuk. Ali ne treba ni proganjati sa najvećom artiljerijom pravnom. Ne? I onda se pojavljaju ovih 10 glasova koji to govore, mediji koji njihove govore preuzimaju, kao da je to sasvim prirodno, a nije prirodno. Pa nije prirodno da netko koji je saborski zastupnik ima pravo svaki dan govoriti laži. Ne? To ipak ne, nitko nije omogućio. A posebno ne oni koji su glasali za njega. I tu smo onda, evo, to je recimo ta jedna detekcija tog jednog sindroma hrvatske šutnje, sjećamo se ono 80-ti se govorilo, ali na tu hrvatsku šutnju sad se dodao se još jedan hrvatski strah, jer ipak se danas se živi bolje u Hrvatskoj nego 80-ti, kad su bile sve one moguće restrikcije, nestašice, male plaće i tako dalje, i čini se da kada čovjek ima nešto za izgubiti, da je on najmanje spreman za bilo kakvu akciju koja bi se bavila nekim općim problemima. A ne shvaćaju da ako na to ne reagiraju, da će jedan po jedan. Ide ona priča o onom jednom njemačkom aktivisti koji je vidio da u susjedstvu odvode židovsku obitelj, pa nije reagirao, pa drugu obitelj. Na kraju kad su došli po njega, nije imao tko reagirati da stanu njegovu obranu. Od prilike slična stvar se može dogoditi nama u Hrvatskoj. Sigurno, pa cijeli ovaj naš razgovor je išao o tome da se prekine ta praksa u kojem laž može dominirati stvarnošću. Laž ne može dominirati stvarnošću. Nijedna laž, nijedno pretjerivanje. Mi trebamo istinu. Rekli ste, kad smo vas pitali, pa što je to tako moćno da Hrvatska unatoč ovakvim gafovima, autogolovima, autodestrukciji, dakle, guranje u zaborav ovakvih nekih kapitalnih ili osoba ili njihovih dijela, opstaje. Pa ste rekli, tu ulazimo već u prostor metafizike. E sad, kad dotaknemo prostor metafizike, u Hrvatskoj je za metafiziku ipak najodgovornija katolička crkva. Kako, jer kad se sjetimo, recimo, kako su prekrenuli procesi u Hrvatskoj koji su kulminirali 90. sa razbijanjem Jugoslavije, spremnošću ljudi za obranu, za rat, za ona politička zbivanja, sve ipak krenulo s 1979. godine, kad je bio onaj veliki skup u Mariji Bistrici, kad se tamo okupilo par stotina tisuća Hrvata i to je bilo za tadašnje sustave sigurnosti neprihvatljivo da je na jednom mjestu, bez obzira što se tamo uglavnom pjevalo i molilo, ali činjenica da se... Dakle, crkva je u Hrvatskoj ipak pokrenula neke procese. Čini mi se da je ona tu ključna da bi se nešto pokrenula. Međutim, što imamo mi danas situaciju? Hrvatska biskupska konferencija sa Srpskom pravoslavnom crkvom dogovara da oni preuzmu dušobrižništvo nad ukrajinskim izbjeglicama i SPC je sada pozvao Rusku pravoslavnu crkvu da pošalje popove da predvode molitve Ukrajincima. Tu je netko napravio veliku grešku. Ja ne znam kako se to moglo dogoditi. Očito netko nije osmislio buduće. A šta su ovi iz Hrvatske biskupske konferencije mislili da će se dogoditi ako su prepustili SPC? Očito oni imaju predobro mišljenje o svojim kolegama iz pravoslavne crkve. Očito je to smo vidjeli. To zato što oni misle da je u Stepinac ustaša, ubojica, šta sve. Ne, nego oni imaju, znate, još mi koji se bavimo povješću književnosti, tako znamo da je u 16. stoljeću na koncilu u Trentu ipak neki nalog našoj crkvi, crkvi zapada, crkvi slobodnih ljudi i tada slobodnih krajeva, ipak bio dat da pokuša pacificirati, neću reći, pa i evanđelizirati ove koji nisu dio katoličke zapadne crkve. Moguće da je to još uvijek ostalo u njima taj osjećaj da oni to moraju obaviti, taj zadatak kojeg naravno nisu uspjeli obaviti. Ali evo kad gledam kroz povijest, koliko znam, možda bi tu i pomoći, ali čini mi se da je prije svih velikih političkih gibanja u Hrvatskoj nekako s tome je prethodila pojava neke snažne osobe, nekog snažnog biskupa ili svećenika ili nekog pokreta unutar crkvenih struktura koji su onda napravili tu jednu duhovnu pripremu, recimo. Takve osobe očito nema u Hrvatskoj, to je vidljivo. Koja bi bila vođa unutar crkve. Pa nema, pogledajte i sasvim korektan tekst kojeg je napisala Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti
upravo o pitanjima koje smo mi razgovarali, također je na neki način anoniman tekst. Ne kažem da je trebalo tri osobe stati iza toga, ali bilo bi dobro da smo ih vidjeli 10 za jednim velikim stolom u Hrvatskom narodnom kazalištu ispred Bukovčevog zastora, da su oni to javno onaj pročitali. Dosta više Jasenovačkog mita. Da, je neki glumac pročitao i tako. Bi bi sasvim drugačije. Ovako smo dobili jedan tekst kao da je to poruka na Twitteru. Nije, ne može Hrvatska akademija znanosti i umjetnosti imati poruke na Twitteru ili kao da su na Twitteru. Isto tako i Hrvatska katolička crkva ne može imati takve poruke, nego one moraju biti glasnije, vidljivije, prepoznatljivije. Ne? Dakle, moraju biti taj govor istine koji je osobina hrvatske povijesti i hrvatskog naroda. Zato je i ovo bilo sve moguće da dobijemo ovo čudo koje smo dobili. Jesu li Hrvati prestali biti slobodni ljudi zapravo na takav način? Zarobljeni su ti nekim svojim egzistencijalnim strahovima. To je činjenica, ali isto tako imamo slobodu u svojoj domovini, to je zbilja nešto veličanstveno što se mora. Je, ali ljudi su u svojim glavama nekako izgubili slobodu. Ne? Um je zarobljen, u ovakvim sustavima um bude zarobljen. Znate, ova klinci spusti zastavu zarobi, i odmah kaznena prijava. Pa, prvo se pokaže zarobljenost uma. Zarobljeni um, um totalitarni, koji je oko nas i onda on zarobi pojedinca. Da, evo, mene sude isto, zato jer sam tamo pokazao na četništvo SPC. Ja ću možda, vrlo vjerojatno ću biti osuđen kako stoje stvari, kako se razvija, ne? I to će, pitanje je kako ću moći nakon toga raditi. Ja ću biti tada pod, da li će biti zatvor ili će biti uvjet, a što god da bude, meni će bitno to onemogući da... Ali mislim da u tom suđenju, opet evo što smo rekli, trebaju sudjelovati hrvatske ustanove od PENA do svih drugih koje se bave pitanjima ovakvih prekršaja protiv novinara. I ne može na kraju da jedan gospodin Porfirije bude tu svjetla točka u tom cijelom procesu, a da vi budete onaj tko će stradati u tom procesu. To ne može biti. Koalicijski partneri HDZ-a vrše pritisak na... Čuo sam dakle te neke, znate, one dobro obaviještene krugove koji kažu joj, moram ga osuditi i tako dalje, dolaze ono... Dolaze glasi, najvidim po ponašanju do sad što smo imali u ročištima. To je degutantno. Tako da, zapravo, čini se da idemo prema toj nekoj najnižoj točci. Ba, idemo. Tog nekog ali, standarda kvalitete. Znate šta kažu, da nema najniže točke, jer uvijek kad dođete u najnižu točku, ima neko ko kucne od ozdo i kaže, tu smo, mi smo, tu ne. Uvijek ima neko ko je još niže od najniže točke. Ne, ne zato, voli, pokušavamo, evo, kad ste pričali kako je Pilar predvidio sve što se, pa mi na pamet da vas pitam, a šta je rekao na kraju, šta će biti nakon ovoga, što se sada događa? Ako to, nije predvidio, to nije predvidio. To nije ali predvidio. To bi bilo nekako... Ali ono... Turke nije uračunao. A to je ipak tu jako remetilački faktor. On to nije uračunao. Ne. Da. Dobro, evo za kraj, gospodine Novak, šta mislite, evo sad ljeto je to, dolazi nam nekoliko mjeseci, dobro, nećemo ni ove formate raditi. Evo, spremamo jednu knjigu, ne, da obavijestimo naše ljude, spremamo jednu knjigu gdje ćemo izvući, prije 500 godina zapravo počelo je rađanje nacije, recimo, to bi tako mogli nazvati, prije 500 godina i pokušat ćemo kroz te recentne povijesne primjere nekako povući paralelu ondašnjeg vremena i današnjega, da to bude nekakav poučak današnjim ljudima. Pokušat ćemo učiniti tu jednu primijenjenu povijest, barem koliko je moguće iz onoga što će ta materija obuhvatiti. Pa epoha u kojoj je živio Marko Marulić i u kojoj je nastala njegova Judita, koju je on napisao, kako kaže, u jeziku hrvatskome, što je iznimna činjenica već s obzirom na iskaz, jer i drugi su u to vrijeme pisali dijela na hrvatskom jeziku, ali ih nisu najčešće nazivali hrvatskim jezikom svoj jezik. Dakle, nazvati svoj jezik u to vrijeme značilo je veliku, veliku vidovitost, a kad vidjet ćemo to u toj našoj knjizi, se to poveže sa događajima iz tog vremena, događajima povezani sa rimsko-njemačkim carem Maksimilijanom, koji je tada upravo gradio ideju hrvatskog identiteta, hrvatskog grba, kojega je sam promovirao. Marko Marulić je govorio nešto iz pozicije gotovo dva identiteta.
jednoga venecijanskoga, jednoga onoga užega u kojem je živio u svome Splitu i onoga širega, evropskoga, kojeg je poštovao u caru Maksimilijanu ili drugim kasnije carevima koji su vladali rimsko-njemačkim carstvom, a Marulić je tu taj osjećaj imao. To isto imao i Dante Alighieri i nije slučajno da je Dante bio prognanik u svom životu. Marulić nije bio prognanik, ali je bio usamljen čovjek i nekako imate osjećaj da je imao teškoću veliku da podigne taj teški nacionalni teret. I to je ono, kad smo spominjali Slavka Ježića, mi često ljude koji su možda slabi kao ljudi opterećujemo prevelikim teretom, jer taj nacionalni teret na pisce Hrvatske se baca kao da je to normalno podići cijelu naciju u zrak ili čuvati je u zatvor, eto, kao što je, ne znam, Vlado Gotovac obavio ta tu zadaću da čuva hrvatsku književnost u zatvoru. Recimo i ti procesi u Hrvatskoj su počeli sa onom deklaracijom o jeziku, da, 67. Znači 2-3 godine kasnije kulminira. Možda je to... Jer Marulić isto tako prepoznaje kako je ključ nacionalnog identiteta jezik, kao jedna osobnost. Evo, prije neki dan je u Zagrebu prikazana izložba koja je autorica bila Snježana Kordić, ona osoba koja je organizirala potpisivanje one deklaracije, ili kako se zvalo, o zajedničkom jeziku u Sarajevu. U centru Zagreba, u kulturnom centru, kako se zove, u Zagrebu, kojega je direktor gospodin Hrvoje Hribar, prikazana izložba na kojoj, konceptualna navodno, na kojoj je vidljivo da iz knjiga, gramatike i povijesti jezika i tako, curi krv. I cijela je dvorana prepuna krvi i nekoliko gramatika, među ostalim gramatika hrvatskog jezika, povijest hrvatskog jezika i tako, su razlog da curi krv u središtu Zagreba. Evo, to je ovo o čemu govorim. Tko ovdje govori o krvi i jeziku? Da pa će uživamo u nefrustriranosti činjenice da možemo razlog, svoj jezik upotrebljavati. Razlog više upravo za taki. Ajde da budemo, teško je biti. Ali nitko nije protestirao, to sam htio reći. Nitko nije javno protestirao. Da pa će, novinari su se ponašali kao da prikazuju nečiju izložbu. To nije izložba, to je eksces. Još više od toga, ne? To je teror. Da. Ajde, pokušat ćemo biti slobodni u ambicijama i zamisliti da bi sa takvim jednim poduhvatom možda mogli potaknuti konačno da to odnose, da neko vikne, evo tu smo i da stvari krenu prema gore. Evo, ako hoćete možda neku prognozu što nas slijedi, što nas čeka u nekom sljedećem razdoblju, pa... Ne bih ja prognozirao, nemojte. Neću ja ništa prognozirati, ja sam po mentalitetu svome ipak optimist, pa ne bih prognozirao, možda ću faliti. Pa to je dobro, ne? To je dobro. Kako bilo, evo, gospodine Novak, hvala vam lijepo na gostovanju. Evo, dragi prijatelji, dakle, radimo, spremamo, pripremamo, bit će to zanimljivo na jesen, još ćemo se par puta vidjeti prije ljeta i na sve ovo što smo pričali, dakle, ta duhovna dimenzija koja sve pokreće, zna se gdje se nalazi, zna se kako se pokreće, krenite od sebe, postavite sebe vertikalno onako kako je potrebno, kao jedan društveni karijatid i idemo lagano pripremati scenu za pravu predstavu koja se tek treba dogoditi ovdje kod nas u Hrvatskoj. Vidimo se ponovo za 48 sati.